obzirom na sve što se događa na izjave danas premijera da je sa kontrolom, a da treba pogledati druge zemlje, da se gradi, da oni ulažu, smatrate li vi, s obzirom na viđeno i na prethodne iskustva naših s poplavama, da se dobro čini? Ne, mislim, sasvim sigurno se ne čini dovoljno. Premijer nam s Islanda objašnjava, danas se vratio, da je sve u redu, a mi danima gledamo kako se ljudi potapaju i ne gledamo ove godine, gledamo svako proljeće iznova. Od Gunje je bilo potpuno jasno što treba napraviti. Mi govorimo čitavo vrijeme, klimatske promjene su realnost, one se zbivaju. I ovo kako sada naš ministar unutarnjih poslova nas obavještava da se moramo pomiriti jer su klimatske promjene tu, kao da je to neka viša sila na koju mi nemamo utjecaja. Pa oni su na vlasti, oni su ti koji trebaju organizirati obranu od poplava, zna se kako se to radi, ne radi se tako da svako proljeće iznova trpamo vreće s pjeskom. Pogledajte u kojem nam je stanju sustav civilne zaštite, pogledajte u kojem nam je stanju onaj njihov novo izmišljeni sustav domovinske sigurnosti koji se nije niti aktivirao u pandemiji i potresu i sve će biti jasno. Dakle, oni za tu situaciju ne mare dok nije kasno, kao što ćemo se na ljeto ponovno čuditi sušama i posljedično požarima. I onda ćemo opet reći stvari klimatskih promjena, to se događa i tako dalje. Dakle, potrebno je ulagati u sustav civilne zaštite. Naš prijedlog interpelacije vlade po pitanju sustava civilne zaštite kojeg smo predali u proceduru još 2020 se kiseli na dnevnom redu. A znamo zašto? Zato što bi ta rasprava za HDZ-ovce bila izrazito neugodna. O tom se radi.